Coming towards her, stuck still, no turning back. Paragliding ili padobransko jedrenje jedan je od zrakoplovnih sportova nastao u Francuskoj 70. i 80. godina prošlog stoljeća. To je natjecateljski i rekreativni sport i spada u ekstremne sportove. Intenzivno se razvija i širi u posljednjih 15 godina i sve više uzima maha u sportskom zrakoplovstvu. Letovi se izvode sa padina, planinskih, brdskih, može čak i sa ravnice, ako živite u Slavoniji ili negdje gdje nema planina. Zatrčavanjem niz padinu, znači pilot puni prije samog leta puni kupolu na zemlji, provjerava da li je sve u redu i zalječe se, to jest zatrčava se niz padinu dok se ne zadovolji sila uzgona. Nakon je toga, naravno, čitav sustav polijeće u zrak. Slijetanje se vrši na isti tako princip, znači usporava se polako padobran dok ne dođe do loma uzgona, odnosno do završetka leta i prizemljenja konačno. Osnovni razlog tome je taj što ovaj sport ne zahtjeva prevelika financijska sredstva, ali budući je mogućnost samostalnog letenja velika, prati je i velik rizik. Koliko čovjek to dozvoli, znači, nesreće se dešavaju kao i u svakom drugom sportu. Ali evo, iz nekog svog osobnog iskustva mogu reći, pošto ne pratim statistike, da u ovih, evo, skoro 9 godina kako se bavim, sve nesreće koje sam vidio bile su uvjetovane isključivo ljudskim faktorom. Dugotrajno i sistematsko uvježbavanje jedini je način da se doživi i dugo uživa u jedrenju padobranom, a obvezna oprema je sljedeća. Znači, oprema se sastoji od krila ili padobrana, sjedalice koja u sebi ima rezervni padobran. To je bila neka osnovna oprema. Naravno, tu je i kaciga i rukavice, je prigodna prikladna odjeća i obuća. U Bosni i Hercegovini ima dosta paragliding klubova sa dugom tradicijom, dok u Mostaru djeluju dva takva kluba, Sport klub Sportero i Paragliding klub Extreme. A što se tiče terena za letanje, glavno je poletište na planinici, slijedi je Hum, pa Velež koji je ipak zahtjevniji. Za one koji imaju želju baviti se ovim sportom ili letiti kao putnici u tandemu, dovoljno je da budu zdravi i prikladno odjeveni i obuveni, a prema riječima našeg sugovornika Mostar ima idealne vremenske uvjete. Je, znači, meteo slika specifična, jer od ranog proljeća do kasne jeseni, do sad imate, sad u zadnje vrijeme se mijenja, ali pretežno puše jugozapadni vjetar. A sve naše padine sa kojih se leti i polijeće, na kojima se uživa, sve su orijentirane u jugozapad. Znači, to nekako stvara idealne uvjete za letenje na području grada. Paragliding je jedan od najmlađih zrakoplovnih sportova i jedan od najlakših i najjednostavnijih načina ostvarenja sna o letenju. Ha ha ha!